Danas mi je bila čast da uručim uvjerenje o dodjeli mandata novoizabranom gradonačelniku grada Živinice. Centralna izborna komisija je provela svu proceduru, objavila rezultate i ovo je završni svečani čin kojim se dodjeljuje uvjerenje novoizabranim zvaničnicima. Nadam se da će biti uspješan rad novoizabranog gradonačelnika i što se tiče buduće aktivnosti Centralne izborne komisije, odmah nakon ljetnih pauza sve aktivnosti će biti usmjerene na pripremama za naredne lokalne izbore koji se trebaju održati u oktobru 2024. godine. Evo danas smo u prostorijama Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine svečano izvršili primopredaju uvjerenja o mom izboru na prijevremenim izborima za gradonačelnika grada Živinice, sa čime zvanično je od ovog dana brišemo prefiks VD i preuzimam punim kapacitetom dužnost gradonačelnika. Naravno, svjestan sam preuzetih obaveza, svjestan sam očekivanja naših građana i svim svojim bićem nastojaću da u narednom periodu učinim jednu dodatnu svježinu i da naš grad nastavi sa progresivnim razvojem u svim segmentima modernog društva. Naravno, relativno kratak je vremenski period. Mi u oktobru 2024. godine imamo redovne izbore. Nastojat ću sa svojim stručnim timovima, usaglašenim ciljevima politikama sa gradskim vijećem, sa svojim saradnicima, da energično pristupim rješavanju prioriteta naših građana. I ja očekujem i u 2023. i 2024. godini da ćemo puno toga dobrih stvari uraditi.